Naša novinarka Indira Šahbazović-Kučević uradila je retrospektivu. Kako se to politika mijenjala? Pa ćemo pogledati prilog i onda se vraćamo na naš razgovor kako bismo i komentarisali. Proljeće 1991. Karađorđevo, sastanak predsjednika Hrvatske i Srbije Franje Tuđmana i Slobodana Miloševića. Prijelomni za sve što je uslijedilo. Diskutovalo se o podjeli Bosne i Hercegovine, a više detalja je smatra se dogovoreno u Tikvešu kod Osijeka. Jasne namjere daju se iščitati u knjizi Stenogrami o podjeli Bosne. Bila je to precizna ilustracija tadašnje hrvatske politike prema BiH. Ja sam rekao, ili takva Bosna koja će osigurati interese hrvatskog naroda ili molim podjela. S tim da sam rekao jedan dio Srbiji, jedan dio Hrvatskoj, a može ostati i muslimanska državica u sredini, ona povijesna zemljica Bosna, koja onda ne bi imala mogućnost da ima ambicije stvaranja neke velike islamske države u Europi. Hrvatska je bila zainteresirana zato da se Bosna i Hercegovina, ako želi opstati, uredi tako da hrvatski narod tu ne bude suveren. Ništa drugačiju politiku nisu vodili ni Tuđmanovi sljedbenici, ljudi iz Hrvatskog sabora. Prvi HDZ-ovac Vlatko Pavletić, a drugi HSS-ovac Zlatko Tomčić. Od 2000. godine na Pantovčak se smješta Stjepan Mesić, ugovornik prvog susreta Tuđmana i Miloševića. Tvrdio je da nije bilo govora o podjeli BiH. Nema nikakvih dogovora između Tuđmana i Miloševića. Mi smo razgovarali s Miloševićem jer morali smo znati šta Lupe želi. Nakon pozicija u zakonodavnoj izvršnoj vlasti, kroz svoj desetogodišnji predsjednički mandat, s obzirom da je reizabran 2005. godine, Mesić je mijenjao retoriku, prepoznao je krivce i secesioniste, a nedavno je na više adresa poslao apel za spas Bosne i Hercegovine, kojeg su podržali brojni BiH i međunarodni intelektualci. Iako je to sve skupa riješeno, ali neki misle da mogu razoriti Bosnu i Hercegovinu. Nakon dva Mesićeva mandata, Hrvatsku je u Europsku uniju uveo treći predsjednik Ivo Josipović. Unaprijedio je odnose sa susjedima i nije podržavao secesionističku ili drugu destruktivnu politiku prema Bosni i Hercegovini. Prvi je hrvatski predsjednik koji je posjetio Ahmiće i odao počast bošnjačkim žrtvama. Bosna i Hercegovina je nama, ja to često volim reći, najvažniji susjed i zbog povijesnih veza, zbog najdulje granice, zbog činjenice da jedan dio hrvatskog korpusa živi kao konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini. Nakon 5 godina umjerene i reklo bi se normalne politike susjedne zemlje, građani Hrvatske su na izborima izabrali Kolindu Grabar-Kitarović. Pred Vijećem UN-a žalila se na odluku suda u Hagu i presudu Haškoj šestorci, a branila je stavove prvog hrvatskog predsjednika. Za BiH javnost ostaje upamćena njene izjave o majorizaciji Hrvata u BiH, ali skandalozna izjava o militantnom islamu u našoj zemlji i prisustvu 10.000 ljudi sa radikalnim namjerama. Sve je poslije negirala. Mislim, to je totalni nonsens. O tome neću govoriti. Definitivno došlo je vrijeme da se malo porazmisli o odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Zoran Milanović, sljedbenik je ideje iz BiH HDZ-a o teritorijalnoj reorganizaciji, a izborni zakon vidi jednako kao i Dragan Čović, oružje za treći entitet. Smatra sebe i predsjednikom Hrvata u Bosni i Hercegovini, iako je ne smatra državom, a autor je uvredljive rečenice prvo sapun pa parfem. Posebno skandalozan bio je u svojoj izjavi o genocidu u Srebrenici. Ne podnosim da se svakih 10 ili 50 godina nekom narodu nabija kompleks da je genocidan. Ok, to su radili neki Hrvatima, neki još uvijek rade, za jedan grozan zločin, dakle, koji je trajao nekoliko godina. To sad dio Bošnjaka muslimana radi Srbima. Sutra ćemo se valjda mi nečega sjetiti, za sad nismo, dobri smo. Nakon svega, kontinuitet hrvatske vanjske politike je neprekidno uplitanje u sveukupne odnose unutar Bosne i Hercegovine sa tendencijom jačanja takve diplomatije i podršci stvaranja trećeg entiteta ili, kako se to još kaže, reinkarnacije Herceg-Bosne, zovu ga i plan B. To je, složili su se brojni analitičari, pokušaj spašavanja političkog života oba HDZ-a.